ljudi! Ugušit <laughs> ću se jebalo ove smejanje. Pa moja, što kod nas, kako ste, nadam se svi ste mi opušte i duživati u životu, da je sve kod nas tipi topi, ja sam Johnny, a vi dobrodošli u novi video, ja vas još bolje našao, danas posle 1500 miliona godina u 4 ujutru radim revile ekipa od moga brata Miloša, čija ekipa vredi samo... 10 milijardi kojnca, tako da Miloši vratite moji hvala ti na revilu i ako vi na ovom klipu bacite ljudi moji 2000 lajkova, Miloš će mi pokloniti njegov tim koji vredi samo 10 milijardi kojnca, samo! I evo, dragi ljudi, 50 Boba načugnici na planetici zemljici. Pre početka ovog klipa zamolio bih vas svi da bacite dislike, jer želim da vidim koliko će biti dislike u novom klipu. Naravno, šalim se posle dislike da bacite like. Nemoj da nije neko promenio s dislike-a na like, prst ću da mu osjećam. Znači, pazite šta ljudi moji radite. A uglavnom, danas smo tu na akauntu od moga brata Miloša. Veliki pa moga brata Miloša Legendu i hvala mu od srca što mi je dao da radim reveal njegove brutalno savršeno nenormalne ekipe. Čovek mi je re da mu tim vredi 10 milijardi, ja sam bukvalno morao da uradim revil te ekipe, tako da ko zna kako ću danas da reagujem na tu ekipu, vratno ima da me strefi šlog, a, da dobijem moždani i da završim u lazi jedan kroz jedan, ko zna kakav čovjek ima tim, tako da Miloše, ako ja crknem, ti ćeš mi platiti sahranu, jer si ti kriv, ako ja danas umrem, vrate, ko zna kakav čovjek sastav ima, inače, ja kome god uđem na kaunt, ja tom čovjeku moram da da nadima. a Miloš je dobiti nadimak, Milo Štuka, jer je on danas, ljudi moji, upet veliku štuku, tako da Milo Štuka, uhvit, uhvatite ga za štuku, <laughs> za veliku štuku, a vi obavezno sa dislajka premotajte na like. I hoću ovaj klip da vidim like, Jel to je jasno? A mi ćemo početi sa revilom njegovo savršeno genijalne ekipe. Onda da počnemo s pozicije golmana, me zanima šta čovjek ima u timu. Naravno, na poziciji golmana, što da ne, ima ovo belo čudovište, ovog plavušana, ovog doktora Šmajhjelinja. Čovjek je stup odbrane godinama bio Manchester United, čovjek je demonstracija sile gledaj mu diving, brate, i na 25. rank upu prime icon savršine, Peter Schmeichel, vidi refleksa, sine moj, ovaj brani ko mačka, majko mila rođena, ja se zaledi, brate, kad vidim njega, bukvalno jedan od meni dražih golmana koji je ikada uveden u FIFA, ikada postojo, koji se ikada rodio, a ja se, ja se nisam ni rodio kad je on igrao futbal, tako da, GG, što se tiče pojstiju štopera, na pojstiju štopera, ja, vidi, vidi, prvog štopera što je prelep. <laughs> Prvi štoper, e, u ovoj eri kad je ovaj čovjek igrao, ja sam bio živ i gledao sam ovog čovjeka, čuveni žabac, pepica. On je bio onako ljigav štoper, onaka, naš, ono, naš, ono, igrač neće proći, lopta možda prođe, Pepe je, pepe, pepe, doktor, brate, pepe, žapčina moja, kakva kartica, 25. rank kapova, njegova retro star kartica, 192 defendera, sine moj, Pre, prelepa kartica kartica, pre je, zaista mi se sviđa, brate. Za sad, sastav puca, Miloše, štukice moja, da te uhvatim za štuku. <laughs> Šalim se, brate, ekipa kida, na pozici drugog štopera, što ima na drugog štopera, klasični, jadni bastoni. Ja kad vidim ovog bastonija, meni sve lađe po tonu, meni se srce slama kad vidim ovog bastonija. Ja sam ga izvadio iz moje ekipe jedva, tako da možda i dalje u moje ekipi, nema pojma, ali meni je ovaj bastoni najgori štoper u igreci. Mislim, imamo dobru karticu, ali ja prosto mrzim bastonija. Mislim, nemam lično ništa protiv Bostonija, ali u Fifi ga mrzi, možda ga i lično mrzi, nemam pojma. Ma spava je, brate, s mojim tetkom, <laughs> ne podnosim Bostonija. Što se tiče levog beka, e, na levom beku ima čoveka koji prosto voli mi obožava. Motherfucking 120 pre brutalni Roberto Carlos na 25. rang kapu. brate, moj mili, 190... Sedam pace, stu, bro, to kartica je boleste. i dribbling, i shooting, ja bi njega na strajkera ladno igrao, ovu čelavu prelepu glavicu što drži trofej, mati mila, kakva je ovaj čovjek i konetina, pre svega doktor otac slobodnjaka, kakva odbrana, kakva sila, kakva lepota od ekipe, Pazi right beka. <laughs> Pazi right beka. Right bek nije ni rank up-ovan vjerovatno nema one rank up poene, ali na pojci right beka Carlos Alberto, brate moj. Brate slatki moj, brate moj, lado, može da igra u vezi kakva je kartica brazilska i Konetina. Ne, ne, ova odbrana Šuri. Ja se već preznojam, već se tresam već mi nije dobro. Gde mi je čaj, Gde je voda da ugasim se? Znači bukvalno prosto. Ja ne mogu da vjerujem, brate, ja sam sad pre napalio jedva čekam da probam ovaj sastav. Ko zna šta im sredini, ovaj sastav vredi već 4 milijarde koinsa. Brate, mili, ako si ti, Miloše, štukice moja, normalan, sine moj, što mi ovo radiš? Hoćeš da me ubiješ, hoćeš srčka da me strefi. Odbrana, presavršena. Golman, genijalan. Na pozici, ja se bojim što ima na pozici Sijema. Ja se bojim. A ovo, vrate, a bolesti, vrate, bolesti, bolesti. Na poziciji Sijema, mada fucking legenda i konetina Čelzija, koji izgubio ko <laughs> je izgubio 200 kg, ja ne mogu da verujem. Al dobro, i još se kunku povredio. <laughs> ja ne znam, oni čelci ima imaju prokletstvo. Ko dođe preko 70 miliona, on se instantno odmah povredi, brate mili. Znači, ludilo, a ovaj Lampard, brate, čovjek je nosio pa više od jednu deceniju, jedan Chelsea i ova njegova kartica vidi pasinga, čovjek zatvorenih očiju, čovjek ima oči na, na, na leđima, brate, koliko je dobar. Glej kartice, brati, pace i shoot, prelepa kartica. Ova njegova trofej Titan kartica, bože me sačuvaj, koliko dobar sastav. Meni do života više nije. Šta ima na kemovima? A u, brate. A u, brate. A u, brate, tu je Virc. Na s kema, tu je Virc dobra katica, dobar mali, nije loš, 20 godina, previše talentovan nemački futbaler. Video sam sad je dao gol, brate, ne znam koga su pobedili, mislim da su pobedili Red Bull, Leipzig, jedno 4-2 ili 3-2, nisam siguran, kartica je bolesna, brutana, gledaj, mislim, ono, 178 shooting, 176, pa i dribbling lik ima, bože, bože, kakva kartica, doktorska kartica, na drugog kema, ja ne znam šta mu igra na pojci drugog kema, brate, na drugog kema, čekaj, čekaj da probam nešto, position, uh, cf, Cnt, da, da, cf, ima je kukua, ima je kukua, ima vrata, krojfaču, mada fucking 114, bolesno krojfaču, lampad, krojf i virc, kakva sredina, kakva bolest, koliko je dobro i svi su na 30 ran kapu, ovo je pre, pre, pre savršeno, pre savršeno, Pojci left mida, ja ne znam što ima na left midu, je li on imao left mida? Nemam pojma, na poziciji left da vratno ima left wingera, brate, nekog 100%. Na poziciji to koji left finger, brate, mili, i to koji left finger, brate. Ja sam pregoreo, ja sam izgoreo, ja se trudim da budem smiren, da ne reagujem totalno bolesno, ali ovo, brate, je bolesno. Ova kartica, ja bukvalno svaki dan sanjam da imam ovu karticu, Brate, ovo nije normalno. 190 plus pace i 185 dribling i shooting i sve. Sine, ovaj Vini je bolestan, brate. Ovaj Vini je, je prebolestan, brat. Što on ima na right midu, brate? Na right midu ima right wingera, brate. 100% znači. Ima Salaha ima Bernarda, Sivu i Mareza. I on čovjek koristi mog čovjeka iz Liverpoola. Miloše, brate moj. Ja te prosto kao čovjeka, meni je mama rekla da se družim s tobom, Miloše, brate, svaka ti čast što si sta... Ne, moraš Miloše da mi pokloniš u ekipu, znači 2000 lajkova like i Miloš mi poklanja u ekipu. Brate, moj čovjek iz Liverpoola, Salah, tu je Vini, tu je Pepica Žabac, Roberto Kalos, Kalos Alberto, Šmajhelinho, pa dećeš ćeš dećeš gdje ćeš kvalitetnije od ovoga, a gdje ćeš, a molim i na poziciji strajkera, mene zanima što ima na strajkeru. Brate, lik na strajkeru ima Rivalda, ima Benzemu, ima Klosea, ima Levandoskog, ima Morienteša, brate, ono, menja čovjek strajkere iz sekunde u sekundu, ali najbolji strajker mu je trenutno Rivaldo i pazi ovog ludila, mati moja mila, ja sam se stvarno, brate, preznojao, znači idem da se istuširam i ovako sam sad ono došao kući, onako sav preznojan, <laughs> tako da, realno, dobro sam živ posle ove ekipe. Ne, brate, ne znam, ja ne znam kako sam ja smiren, to je zato što je pet tujtor, brate, mili, inače bi vrištao, brate, gledaj kakav tim, gle kakvo ludilo od ekipe. Tim vredi samo osam, mili, ja sam mislio da vredi više, brate. Vredao je deset miliona, kako što kod pale cene, brate, Jel molim? <laughs> Brate, bili, uh, vredi samo 8 miliona. Ja sam da vredi više. Možda i vredi više. Možda ja sam pogrešno nešto ubacio, ali nemam pojma, ali ovaj sastav je presavršen. Bolji sastav u životu, nisam vidio ceniti ovaj sastav, jedan dvesto, ovo je čista desetka. Možda, možda, se promeni formacija, da se, na primjer, možda igra sa a u ne može, brate, sa... Pa, čekaj da vidim, brate, iskreno moram ovo da vidim. Znači, samo ovo da vidim i nastavljamo dalje. 4 3, -3 -a tek. samo da vidim to, mislim da ću ja čak i ostati u 4 -3 -3 Čisto želim tu formaciju da probam. Čisto me ta formacija jako zanima. Pa i dalje 136, ali nema veze, brate. Kako sad ekipa košta 9 miliona? 9 milijuna malo pre koštalo 8 milijuna. O, FIFA nije normalna, brate. Šta je s ovom fifom. Ekonomija u Fifi minus level X. Eto, to je to. Ovaj. Pre, mislim da ću ovako da igram, brate. I ovako i volim ovako da igram. Tako da, realno, brate, ova ekipa, brate, kako dobar tim jebote. Je moguće, Miloše, brate, ovo? Ovo je, brate, genocid, brate. Ovo je IQ 500, brate. Šta je ovo, sine moj? pišite u komentarem. ja sam previše oduševljen, moram probam i, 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 ja jedva čekam probam sve ove kartice, brate, pola ovih kartica nisam probao, brate, sem Rivalda i Bastonija, brate moj. E, realno, da isprobam ovaj savršeni tim u head to head i da, i da izgubim utakvicu. <laughs> A stvarno, brate, kakav čovjek tim ima, brate, mene čudi da ova ekipa nije 140, brate kako, zašto nije 140, fali malo boostova, inače ima još malo boostova, brate, ova ekipa lagano 150, brate, šalim se, šalim se, dobar, baš dobar sastav, šta sastav vredi 10 milijardi coinsa, jebem ti život, brate, znači ono, da li je moguće, brate, kraj igre, e, igra se završava za manje od mjesec dana, I igrači koštaju, brate, mili, znači, inflacije u FIFA na nivou, X plus level, uh, ne znam, brate, ono, užas. Evo ga Rivaldo. Rivaldo je već uzeo loptu, savršen pressing Rivalda, lopta se spušta u sredinu, lampar, da vidimo kakav je lampar, lopta je kod Vinija, Vini spušta u sredinu, lopta se spušta još dole, dobro je, lepo, tu teč, tečno igramo, bitno da se tečno igra, znači na početku da se tečno igra, lopta je dole na Vinija, Vini lepo prolazi, Vini, Vini, da li će ovo Vini sam da završava, Vini, ubacit ću u sredinu, evo ga, uh, nije šutno, brate, ko je to bio, Krojf? Krojf, brate moj, si toliko smotan, sine moj, da li si ti realna, brate, ne vidi. Vidi a sad će biti opasna kontra, sad će biti opasna kontra ko ovo Pepica ne reši. Pepica i Messi, Messi je prošao Pepicu, Pepica i Messi, pa Pepica, doktor, nemoš ti da probiš pe, Pepu žaba, brate, Pepu žabca, nema šanse, brate. Drži ga, drži ga dole, molim te, molim te, molim te, Carlos, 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 šta radi, brate, Carlos, moguće je da ga prošao, dobro je, jedva sam živ ostao. Jedva sam živ ostao, spusti mu loptu dole. Bravo, brate, evo ga Roberto. Roberto, šmajhjel. Bastoni, očajni bastoni, lopta se spušta u sredinu, lopta kod vajca, virc, spušta loptu dole, vini, vini, moj vini, pu, vini, spušta loptu dole u sredinu, Rivaldo, Rivaldo, evo ga Krojf, je loša, brate, znači, kakva lopta, ovaj Krojf još pravi faul, Krojf, sine, šta radiš to, brate, si normalan. Možda sam mogu da igram čak i 4-4-2, brate, realno mnogo formacije može da se igra, brate. Drži ga, drži ga, koliko mi je prošao ovde, ne mogu da verujem, sad ću to ubaci, gledaj ovaj ubačaj. Ali tu je Pepica, malo sutra, ali šmajhelo, jel mi Nije, brate, ovaj lik je promašio, šta je ovaj lik promašio, brate, ovo je normalan, brate. što se ovo dešava s ovim likom? Roberto Carlos, Pepica, ajde se skoncentrišem da mu uvalim jedan gol, brate, znači smešno je ovo, znači smešno je, brate, mili. Evo ga krojf Krojv, Salahinjo, Salah, Salah spušta loptu, lepo prolazi dole, evo ga Salah, dobra akcija, dobar napad. Ajde Salahinjo, ubaci se u sredinu, Salah se ubacuje u sredinu, lepa varkica, Salah, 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 salah. salah. šutni Salah, molim te. A ne, brate, jel moguće, Da ja sam fin tu in dribling, uđem u sredinu i ništa nisam uspio, brate, jel moguće ovo, jel, realno ovo, ili ima neki, neki izmene. ima Benzema na klupi. Otkud Benzema na klopi? Možda sam izvadio Benzema, možda bi bio i veći ovar, ali nema veze Benzema na klupi, Može, brate. Može, brate. Što da ne? Lopta kod Lamparda, Lampard, Lampard, lepo se spušta lopta, spusti je, bravo, brate. Ili evo Bastoni, Bastoni, spušta se na Krojfa, Krojf, Salah, brate, ja se samo dodajem. <laughs> Mislim, to je, to je realno i moj stil futbala, ali daj da dam gol, brate, daj da uradim neku akciju, brate. Samo pričam, brate, ajde, brate, glavonja, napravi nešto, znači, od svog života, molim te. Izađimo, izađimo, primit ću gol bez veze. Kokov šut, sine moj, što ovaj lik radi, brate? Ovaj lik nije normalan, kakve akrobacije Mbappéa, brate, šta je ovo, sine moj? Šta se ovo dešava, Michael Pepe, Pepe Bastoni, lepo se spušta lopta, lepo teče taj pas Vini, Vini još lepše, Vini Benzema, Benzema je ušao, jao, brate, Vini, sine, ja te hvalim, ti me kudiš. Vidio, ja se izvinjavam, vidio što mi je prošao, brate, kako je ovaj da prođe, to mi nije jasno. Kako je ovaj uspeo, bravo Lampard, majstore, ti meštre, ti doktore, Krojiv šali loptu napred, bravo, Benzema spusti mu, bravo, Vajc, trči Vajc, Virc, kako se već zoveš, evo ga Virc, trči Virc, dobra lopta na Virca, šutira tamo vidi. kako glup gol, ja, glupli gol, znači u životu mo malom video nisam, brate, šta je bre ovo, vidi ovo, vidi ovo sine, vidi ovo bre, ko još ovo mogu da predvidi da će ovo da bude gol, ma niko nije mogao da predvidi da će ovo da bude gol, klasičnih 1-0 za mene u 70. minuti iz neke traljave frljoke. ali gol je gol, brate, gol je gol i sad će se otvoriti, sad će se otvoriti Vini, Vini nije uspio dođe od lopta, ali nekako dolazi tamo do lopte Benzema, Benzema koji lepo čuva loptu, Vini, trebao sam da dodam i hreno sam da dodam i nije hteo da doda i, brate, što mi ovo radiš, igrice, molim te, drži ga, drži ga, bravo, Carlos, Virc, Virc, lepo spušta loptu Virc, Carlos, Carlos još lepše, kako lep, tamo provod lopte, šteta, šteta što nije prošlo, majke mi, Salah, lopte tamo, ne, ne, Nemika, Nemika, ne smije Nemika ništa da uradi. Drži ga, molim, te ga Benzema. Ne, ben, nema je <laughs> ne, kako je glupo prošao, je moguće da meni 110 Neymar dao gol? Šta je ovo, brate, gde su i moji stoperi. Ma, bastoni, brate, klasični bastoni. Sanjaću ga, sanjaću ga večeras sigurno, brate. Ma, on je skrivio, gledaj. Znači, WTF. ni bastoni, ni pepe, znači, ja ne mogu da verujem. Ja sam primio najgluplji mogući gol, brate. A video sam će završiti u golu. Ajde, pravim da mu dam gol, brate. Samo da mi ne istekne. E, op, bravo, krojf Bravo, provuci mu. Evo ga, bravo. Trči. Ne njemu, pa Benzema dole trči. Uf, dobro je, evo ga Benzema. Spusti mu, spusti mu. Uf, ja ne mogu da vjerujem. Ja ne mogu da vjerujem kome on dodaje. Ne veze, jedan jedan, priživjeli smo. Jedan jedan je ok i to je, to je kraj, kraj ovog videa. Hvala što ste gledali, vam prijatno, laku noć, čao, čao, ča, čao, čao, <laughs> čao.